planova imamo mnogo. Sigurno ću se odmoriti jer mi je muka više od svega. I baš mi je muka. Dakle, baš imamo ono jako puno pitanja u glavi, pa ću iskoristiti priliku za malo povući se u osamu, sam sa sobom, onda tu jedno tjedan dana razmisliti o svemu i vidjeti šta i kako dalje. A onda definitivno posvetit ću se svojoj obitelji i svojoj dragoj, tako da ću onda biti sa kćerim ostatak ljeta. Ako me pitate hoću li raditi, znate kako političari, radit ću svaki dan, čvrsto obilazit ću sve ovo. Dakle, neću vam to obećati jer neću se tako ponašati. Ali ne znam, evo, branitelji su me zvali, dragovoljci, da se 4. kolovoza penjem s njima na Velebit. Ići tamo, popodne ću biti na Alci, 5. ću biti naravno na Oluji, Danu pobjede. To je ono što, na primjer, sada znam. I zvalo me troje mojih pčelara da ih posjetim. Otići ću vidjeti kako im idu pčele, košnice i to. I jednog stočara. To je ono što ću ja raditi. Ali ja sam otvoren, transparentan, sve puštam na svoje društvene mreže. Tako da oni koji žele, točno će znati gdje je njihov zastupnik i s čime se on bavi preko ljeta. Hvala vam.